Kada u obitelj dođe novi član, reakcije starijeg brata ili sestre ne moraju uvijek biti pozitivne. Kako djetetu pomoći da se nosi s novonastalom situacijom i zbliži s mlađom prinovom, te kakvu ulogu tada dobiva starije dijete, saznaćemo u nastavku. Redoslijed rođenja utječe na način da svako dijete dolazi u različitu okolinu. Prvo dijete se rađa u okolini u kojoj je okružen uglavnom odraslima, ti odrasli su u novoj ulozi, prvi put majka, prvi put otac i jednostavno roditelji pristupaju tom djetetu sa puno pažnje, puno vremena, nisu sigurni kako što odraditi. Često se spominje kako redoslijed rođenja može imati velik utjecaj na razvoj ličnosti pojedinca. Ali o tome baš ne možemo na taj način razgovarati s obzirom da niz bioloških i iskustvenih okolišnih čimbenika ima utjecaj na razvoj ličnosti. Ono što ima veze sa redoslijedom rođenja je ta društvena i socijalna okolina u koju dijete ulazi. Dijete se može početi pripremati kada postane očito da dolazi nova beba, kad mami počne rasti trbuh, kada je to sve nekako jasnije u djetetovoj glavi. Pripremati se može kroz pričanje priča kako je to bilo kad je to dijete bilo mlađe, gledanje fotografija, edukativnih slikovnica ili pak igrati igre, podijeliti uloge među roditeljima i djecom da se igraju kako će to izgledati kada dođe novi član. Djeca na novu situaciju uvijek reagiraju sa određenom dozom znatiželje, ali nakon početnog interesa neka djeca mogu prihvatiti tog novog člana sa velikom ljubavi i zanimanjem, dok netko može reagirati sa ljubomorom ili problemima u ponašanju. Mlađa djeca do 3. godine češće reagiraju osjećajima ljubomore ili, možemo tako reći, nekako negativno, dok je stariju djecu lakše pripremiti jer su razvojno zrelija da shvate šta to znači novi član. Starije dijete se može uključiti u većinu aktivnosti sa mlađim djetetom, od ne znam, prematanja pa da dodaju pelenu i maramice, kupanja, guranja kolica. Znači, uz većinu aktivnosti starije dijete može imati nekakvu aktivnu ulogu. Ali to bi ipak trebalo biti u mjeri u kojoj dijete pokazuje interes. Djeca najviše uče po modelu. Prvorođeni uče po modelu svojih nekakvih odraslih figura i dječjih u okolini, iako nemaju u posrednoj blizini još jedno dijete. Mlađa djeca pak uče i od svojih roditelja, ali jako puno i od starijih braća i sestara. Starija braća i sestre možda nisu niti svjesni koliko imaju veliku ulogu na svoju mlađe braću i sestre. Mlađa djeca stoga znaju biti često življa, aktivnija, slobodnija i zapravo imaju luksuz da iskoriste sve one benefite koje su starije braća i sestre godinama gradili i pokušavali testirati i micati granice. Oni onako dođu na nekakvu gotovu poziciju pa su često vrlo slobodni u svom ponašanju.